Naš klijent Beiersdorf Hrvatska sa brendom Nivea prepoznao je važnost ovog hvalevrijednog projekta koji na jednom mjestu okuplja hrvatsku beauty blogersku zajednicu. Nivea već duže vrijeme prati blogersku scenu i aktivno surađuje sa mnogim beauty blogericama, a ovo danas je izvanredna prilika za uspostavljanje još novih kontakata. S obzirom da Nivea prati blogersku scenu, jako dobro zna da su blogovi sve posjećeniji i posjećeniji i da njihove čitateljice odlaze na blogove kako bi dobile savjete o njezi kože i informacije o novitetima i proizvodima. Zato i Nivea putem suradnje sa blogericama kroz njihove iskrene komentare i recenzije predstavlja njihovim čitateljima svoje proizvode. Ovo današnje događanje je izvanredna prilika da se svi međusobno podružimo i ponešto naučimo jedni od drugih.